I nakon 23 godine sudbine vukovarskih heroja bez dostojnog kraja. Jean-Michel Nicolier, mladi Francuz koji je došao braniti Hrvatsku, jedan je od 64 nestalih ranjenika Vukovarske bolnice kojima se nakon masakra na Ovčari gubi svaki trag. U središtu Vukovara dobio je most, a njegova majka kroz suze zavapila da je zaslužio da ga se pronađe. Marina Bešić-Đukarić. Na mostu u središtu Vukovara ime francusko-vukovarskog heroja. Jean-Michel Nicolier imao je 25 godina kada se oprostio od majke i došao braniti Hrvatsku. Poljubila sam ga, međutim osjećala sam nešto u sebi. Rekla sam mu neću te nikad više vidjeti. Postao je Hrvat u srcu, rekao mi je taj narod zaslužuje da mu se pomogne. Bio je ranije, mogao je otići iz Vukovara, međutim nije htio, on je želio ostati ovdje do kraja. Posljednji put viđen je u Vukovarskoj bolnici gdje ga je snimila francuska televizija. Odbio je ući u humanitarni konvoj kojim je spašeno 104 ranjenika. Da se to nije dogodilo, vjerojatno bi broj na Ovčari bio znatno veći. Dan uoči obljetnice humanitarnog konvoja preživjeli su odali počast onima koji nisu spašeni. Čekali smo taj konvoj kao konvoj spasa. Međutim, nažalost, konvoj prvi nije uopće ušao u bolnicu, sljedeći je ušao. Nije doneo ništa od lijekova niti od sanitetskog materijala. Iako je trebalo izvući sve ranjenike, međunarodna zajednica konvoje je obustavila zbog nesigurnosti. Bolnica je ostavljena u nemogućim uvjetima. NATO udžbenici propisuju, to je veliki herojski pothvat Vukovarske bolnice, kako su zbrinjavali pacijente u takvim uvjetima. Do dana današnjega nije dignuta optužnica niti protiv jednog zločinca koji je uništavao Vukovarsku bolnicu. Više od 200 ranjenika i bolničkog osoblja ubijeno je na Ovčari. Među njima i Jean-Michel Nicolier, čije tijelo nije pronađeno. Željela bih da na kraju svog života, prije nego umrem, to bi mi bila jedina sreća, da se mogu pokloniti pred grobom svoga sina. Potraga za 64 nestalih iz bolnice u međuvremenu je obustavljena. Na njihovu nepoznatu sudbinu od sada podsjeća i Jean-Michelov most.